Lijep pozdrav svima. Zadnji panel posvećen je tehnologiji, odnosno u zadnje vrijeme jako puno slušamo o ChatGPT-u, umjetnoj inteligenciji i ovdje je zapravo pitanje da li umjetna inteligencija može pomoći u zdravstvenom sustavu i na koji način, kako povećati povjerenje, kako potaknuti dodatnu komunikaciju sa samim pacijentima, olakšati posao samim zaposlenicima u zdravstvenom sustavu. I evo Jan, tebe nismo ovoga, ti si nam zamalo bio zaboravljen, a kad dođe upravo sa te tehnološke ovoga strane, tvoja firma radi na softveru koji zapravo pomaže u automatizaciji posla i pri tome koristi umjetnu inteligenciju kao tehnologiju ovoga u tome. Uvijek jako bolno slušati ovako kad drugi objašnjavaju, ali ok. Da, znači mi u Mindsmiths-u, mi smo na nekoj misiji, mi smo započeli zapravo, prije što smo osnovali startup, radili smo konzultacije u području umjetne inteligencije. Dakle, moj partner Misla Malenica je u tom području sad preko 20 godina. Prvo je to studirao, onda je radio na institutu Ruđer Bošković, a onda je pokrenuo taj prvi startup u Americi, koji je slavno propao, ali u tom nekom zadnjem dijelu propasti smo radili konzultacije i pitali smo se može li se ta umjetna inteligencija u principu ono koristi da bi ljudi donosili pametnije, bolje i zdravije odluke. I tamo negdje 2017. 2018. smo radili za jedan berlinski, vrlo uspješan startup koji je u području ženskog zdravlja. To je jedna aplikacija koju koristi 12 milijuna korisnica diljem svijeta aktivno svaki dan, odnosno barem jednom mjesečno, jer oni putem te aplikacije zapravo prate svoj menstrualni ciklus. I tada, da bi mi napravili jedan ono AI entitet, jedan umjetni mozak koji bi na temelju tih podataka interpretirao neke stvari i u komunikaciji s tim korisnicima došao do nekih zaključaka, to je bio projekt od 18 mjeseci i koštao je otprilike 700.000 eura. A naša ideja je bila i oklada je bila ta da će se jako puno zapravo u tom svijetu tehnologije te stvari pojeftiniti, da će upravo što si ti spomenuo, dakle pojaviti se novi poslovni modeli, AI modele za service kao što je ovaj od OpenAI-a, ChatGPT, a postoji i hrpa nekih drugih koji su malo sad u sjeni toga, ali nebitno. I da ćemo se mi moći na to nasloniti i da ćemo moći izgraditi neku tehnologiju koja bi u principu utilizirala ono, prednosti umjetne inteligencije i pomogla da ljudi naprosto donose bolje odluke. Mi, evo, danas je startup u četvrtoj godini postojanja. Naša tehnologija je toliko zrela da mi sad recimo kad radimo sa zdravstvenim institucijama, pogotovo recimo u privatnom sektoru, mi relativno brzo, znači za razliku od onih 18 mjeseci prije, mi sad već u roku 2 tjedna možemo doći do jednog osnovnog ono, umjetnog mozga, jednog AI entiteta koji je tu vrlo sposoban zapravo direktno komunicirati s ljudima i pomagati njima. I naravno to onda, evo, kao što si sam spomenuo, dakle, može biti izuzetno korisno, pogotovo u zdravstvenom sustavu gdje tebi je svaki čovjek koristan i svaki čovjek u doticaju sa pacijentom nešto košta i vremenski i u smislu resursa. I kad se sad to odjedno može skalirati, to je ovaj predivna stvar. Hvala. Nino, ti si u dvostrukoj ulozi. S jedne strane je ovoga klinika Magdalena, s druge strane sam startup koji je također ovoga povezuje umjetnu inteligenciju i rad u samoj Magdaleni, pa koje je tvoje iskustvo? Pa evo, klinika Magdalena je specijalizirana za kardiovaskularne bolesti i mi možemo pacijenta pratiti od neke rane dijagnostike, interventne kardiologije, elektrofiziologije, vaskularne kirurgije i do nekih najtežih zahvata. I unutar Magdalene mi zapravo te napredne tehnologije i umjetnu inteligenciju upotrebljavamo na dva načina, ajmo reći na dva područja. Jedno je prema pacijentu, kako možemo pacijenta uključiti u njegovo liječenje, kako možemo povećati komunikaciju s njim, a drugo područje je ono sve što je prema liječniku, kako možemo mi liječnicima olakšati njihov posao. I sad, zašto je ovaj segment prema pacijentu bitan? Jer kardiovaskularne bolesti, zapravo i sve kronične bolesti, su kontinuirane. Pacijent kod nas provodi zapravo relativno malo vremena, a većinu vremena su oni sami doma nekako prepušteni sebi i liječnici zapravo ne znaju uopće šta se sa njima dešava. I takav proces uopće pružanja zdravstvene usluge je užasno neefikasan.
Tako da smo mi u Magdaleni zapravo već od 2000. godine krenuli sa prvim telekardiološkim centrom, gdje smo pacijentima davali na korištenje, zapravo još uvijek dajemo, samo što je tehnologija evoluirala naravno u 20 godina, ali pacijentima dajemo na korištenje jedan prijenosni EKG uređaj, tako da oni iz udobnosti svog doma mogu snimiti 12-kanalni EKG, što je zlatni standard u kardiovaskularnoj dijagnostici, mm-hmm. Čovjek može vidjeti sve što se dešava na srcu. Dakle, taj signal se automatski prenosi u naš telekardiološki centar, tamo imamo 24/7, se neko tamo stoji, zaprima se signal, medicinska sestra razgovara s pacijentom na telefon, zajedno sa kardiologom oni dobivaju kardiološku konzultaciju. Dakle, taj pacijent u 3 minute ima kardiološku konzultaciju iz udobnosti svog doma. I sad, naravno, odluke su na spektru od i detektiranja nekih akutnih stanja, kao što je infarkt, gdje treba reagirati u nekoliko minuta i radi se o nekoj životno opasnoj situaciji, do toga da pacijentu možemo reći, gospod, s vama je sve u redu, ne morate dolaziti, tu rasterećujemo zapravo zdravstveni sustav od nepotrebnih dolaženja, nepotrebnog opterećenja liječnika. I sad, to je izuzetno važno za pacijente, oni su užasno s tim sretni, oni imaju neku zapravo sigurnost, životnu sigurnost za sebe, a za liječnike to fenomenalno jer imaju jedan puno više podataka od pacijenata, oni znaju šta se s njim dešava i mogu puno bolje planirati kada taj pacijent stvarno treba doći u zdravstveni sustav. Međutim, di je problem? Operativno je užasno teško imati uopće takav centar, jer to su liječnici 24/7, liječnici medicinske sestre i to je kadar kojeg naprosto nemamo. Ne samo u Magdaleni i Hrvatskoj, nego nigdje ih nemamo dovoljno. Tako da uopće ne možemo na taj način, u takvom setupu, to ne može skalirati koliko postoji potreba pacijenata na tržištu, jer pacijenata je gomila. I zapravo sve što mi nastojimo je izabrati tehnologije, naročito tehnologije umjetne inteligencije, koje mogu takvu vrst podrške, kontinuirane podrške prema pacijentu učiniti skalabilnom. Da ona ne da pratimo 200 pacijenata, nego da možemo pratiti 200.000 pacijenata, a da to ne predstavlja dodatni teret na zdravstvene djelatnike. Mm-hmm. I tu umjetna inteligencija i napredne tehnologije imaju i imat će sve više i veću ulogu u tom sustavu. Tako da tu integriramo onda algoritme umjetne inteligencije za automatsko očitanje tih EKG signala, onda tu naravno dolazi i Megi koja je jedna komunikacija koja sad može skalirati, više nije 1:1 između liječnika i pacijenta, nego 1:1000, jer ona može pričati sa tisućama pacijenata istovremeno, dakle ona je u stvari digitalna asistentica koja putem WhatsAppa komunicira sa pacijentima i od njih prikuplja podatke, sad to više nije samo EKG, nego i tlak i kolesterol i u biti mi možemo pratiti neki njihov ukupni kardiovaskularni rizik i to sve dolazi kod nas u telecentar i liječnici mogu nešto o tom pacijentu zaključiti. Tako da to je ovo sve što se dešava na strani pacijenta. A sad na strani liječnika, tu sve tehnologije se razvijaju u smjeru kako mi liječnicima možemo zapravo olakšati njihovu svakodnevnicu, njih je premalo, pacijenata je previše i uopće vremena imaju ograničeno i tu recimo koristimo algoritme, evo mogu dati nekoliko primjera, gdje umjetna inteligencija pomaže u analizi koronarografija. Dakle, radi se o filmovima gdje se snima srce i opskrba krvi srca. I algoritmi koji mogu onda modelirati i računati točno kakav je protok krvi kroz krvne žile i to je neka podrška liječniku, naročito mlađim liječnicima, da lakše donose odluke gdje postaviti stent, kako postaviti stent i slično. Isto na području elektrofiziologije razvijaju se algoritmi gdje onda možemo napraviti 3D model srca prije zahvata, kako bi zapravo bio to digital twin tog srca i da liječnik može prije nego što uopće radi zahvat ga točno planirati gdje će on napraviti tu proceduru da bi ona za pacijenta bila uspješnija i uopće taj cijela procedura puno kraće i oporavak pacijenta brži.
Aha, ti svi modeli, to je već nešto što se radi ili to nešto što... To je već sve implementirano kod nas. Evo, to su neki primjeri, neke mi sami razvijamo, kao što je Megi, ova cijela komunikacija prema pacijentu, a ove ostale modele, neke testiramo, neke integriramo ovoga već koji su i certificirani na tržištu, dakle radi se o firmama zapravo cijelog svijeta. Hvala. Ino, kod vas u centru Zagreb Centar, kako su vaša iskustva sa primjenom novih tehnologija, pogotovo umjetne inteligencije? Mi smo vam u neku ruku pijavice Magdalene, mi smo se nakalemili na njih, tako da svako njihovo novo rješenje mi u biti implementiramo u Dom zdravlja, tako da imamo sjajnu suradnju i baš ovo što je Nina rekla i za TLKG, što je jako korisno, obzirom imamo 60 lokacija, neke su distancirane, jako udaljene i ako pošaljete nekog koji je tek završio fakultet, nije mu baš najzgodnije nekad napraviti procjenu je li taj pacijent za hospitalizaciju, nije, tako da nam recimo tu ta telemedicina izuzetno pomaže. Sa Megi smo počeli sad raditi 7-dnevne holtere, algoritmi za očitavanje holtera EKG-a, tako da u biti što god vidite kod njih, vrlo vjerojatno ćete vidjeti kod nas. Krenulo je naravno od njih. Što se tiče ostalih stvari koje koristimo, evo sad baš nedavno smo počeli koristiti speech to text tehnologiju koja olakšava posao radiolozima, obzirom da vidjeli smo da su nam liste čekanja na radiologije katastrofalno visoke, a onda koristimo radiologe ili administratore da tipkaju nalaze daktilografski, što u stvari se danas vrlo jednostavno rješava uz pomoć evo Newton Technologiesa konkretno kod nas. I to je značajno ubrzalo oko 50% čak posao upisivanja pacijenata na radiologiji. Što se tiče ove druge sfere što je Nina spomenula, gdje za vrijeme pandemije mi nismo možda imali toliko dolazaka pacijenata u ordinacije. Razvio se nekakav strah, odbojnost i nismo imali kontrolu nad kroničnim pacijentima. Tako da sad idemo sve više baš u smjeru toga da idemo prema pacijentima, prema njihovim kućama. Imamo 52 patronažne sestre u domu zdravlja, tako da smo u suradnji sa jednom slovenskom tvrtkom razvili modul, ajmo reći, uređaj prijenosni, koji se sastoji od 12 kanalnog EKG-a, od spirometra, od ankle brachial indexa, znači koji mjeri perifernu cirkulaciju, jako je bitan za dijabetičare, gdje patronažna sestra može napraviti svu tu obradu dijagnostičku u kući pacijenta, a u real time podaci budu preneseni u ordinaciju obiteljske medicine. Kao i sve ovo, kao prethodno što sam rekao, od EKG-a, od svega ovoga, znači napraviti nekakav hub gdje mi možemo. Cijela nekakva premisa u Hrvatskoj uvijek je sve kretalo od Andrije Štampara, znači da se medicina radi kod pacijenta. Mi smo se u zadnje vrijeme nekako svi začahurili, sve je liječnički orijentirano, svi moraju ići u ordinaciju ili na neko od 4 brda u Zagrebu raditi svoje pretrage, što je čak i meni teško, a nekom od 70 ili 80 godina vrlo vjerojatno neizvedivo napraviti 12-13 pretraga svaka na različitom brdu i slično. Tako da ovo nam je izvrsna mogućnost kako možemo to uz pomoć digitalnih tehnologija zdravstvo vratiti jedno 50 godina unazad i imati podatke na jednom mjestu opet u ordinaciji obiteljske medicine. Kad govorimo o zdravstvu, onda u biti jedan vrlo važan dio je u principu i samo način financiranja ovoga zdravstva. U tom smislu, Mario, kod vas u Wiener osiguranju, koje korake vi poduzimate? Mogu govoriti za cijelo tržište zdravstvenog osiguranja, zapravo koje je dosta konzervativno obzirom da se radi o financijskom tržištu, pa onda umjetna inteligencija relativno sporo ulazi u sve to skupa. Mi se još uvijek bavimo digitalnom tranzicijom ili digitalnom transformacijom, jer može čudno na ovakvom kongresu pričati da zapravo prije 10 godina još uvijek se osiguranje sklapalo na način da su se popunjavale papirnate ponude koje su bile u 3 primjerka sa Indigom, pa da jedan primjerak ostane klijentu da dva idu osiguranje. Zapravo prelazimo u nekakvu digitalnu eru i pokušamo digitalizirati cijeli postupak sklapanja osiguranja poslije korištenja prava iz osiguranja. Međutim, umjetna inteligencija lagano ulazi i u dio zdravstvenog osiguranja u dijelu komunikacije sa klijentima, znači chatbotovi i određivanje temelje nekakvog upita u kom smjeru dalje klijenta usmjeriti prvenstveno kada se radi o nekom medicinskom problemu i
telemedicina, znači u kojem specijalisti dalje će biti, ovaj, biti usmjeren, koristi se u otkrivanju ovaj, prevara u osiguranju, tako da imamo znači, neke male segmente u koje ulazi lagano umjetna inteligencija, međutim, prostora je jako puno i zapravo tek početak kako pričamo o ovaj, umjetnoj inteligenciji i zdravstvenom osiguranju. Hvala. Vlatka, kad smo sad čuli u principu sve primjere, znači od startupa, od klinike koja također ovoga razvija svoju tehnologiju, od javnog zdravstva, od osiguranja, vi dolazite sa sveučilišta, odnosno iz Ediha. Kako se vama čini ovoga cijeli taj ekosustav i u kom smjeru on zapravo ide? Pa ovako, ja sam... Da, tu definitivno sa sveučilišta, ali istovremeno i predstavnica, odnosno koordinator EIT Health Hub-a. EIT Health Hub je jedna zajednica znanja i inovacija koja djeluje na evropskoj razini, koju podržava Evropski institut za znanje i tehnologiju, znači EIT, ali puno takvih zajednica je oformljeno i tematske su i svaka od njih djeluje zapravo kao javno-privatno partnerstvo. Što znači da EIT Health čini i više od 150 različitih partnera iz cijele Europe, koji su i istraživačke institucije, i farmaceutske tvrtke, i tvrtke proizvođači opreme, i naravno bolnice, i drugi. Oni su svi na neki način zajedno žele stimulirati razvoj inovacija u zdravstvu na način da zdravstveni sustav u Europi poboljša naravno kvalitetu života svih građana u Europi. I tako da djeluju i na one stvari koje se odnose upravo na ove sve segmente koje ste spomenuli. Znači i na javno zdravstvo, i na startupe, i na različite, znači ono stvaranje i postavljanje novih rješenja na tržište. EIT Health je, ja bih rekla, u ovu dekadu, znači je ušao tako da je prepoznao koliko se mijenjaju paradigme i koliko ih zapravo upravo AI mijenja, tako da su i organizirali niz različitih okruglih stolova i policy inicijativa i analiza koji su baš pokazale gdje će, na neki način, gdje će umjetna inteligencija, gdje će AI imati značajan utjecaj i mislim da smo se njih djelomično već i dotakli u svim ovim što su komentirali drugi govornici, znači da će to biti nekakva podrška u kliničkom odlučivanju kao podrška, da će biti podrška u dijagnostici, ali tako da, isto tako da će biti vezano uz nekakav self-care, well-being ili isto tako i u podršku ono, upravljanju kroničnim bolestima. Uh-huh. Tako da mislim da apsolutno sve ovo što je pokriveno je upravo ova područja gdje se vidi nekakva budućnost umjetne inteligencije na cijeloj evropskoj razini. Hvala. Sama uloga EIT Health-a je zapravo što? Da pomogne i institucijama, znači zdravstvenim institucijama, ali s druge strane i startupima, da pronađu neka nova rješenja, ali da ih prođu i kroz cijeli sustav koji je visoko reguliran zbog sigurnosti i svega ostalog. Upravo tako. Znači i EIT Health na razini ima jedan širi niz programa koji potiču s jedne strane inovacije, znači razvoj različitih rješenja, isto tako koji business oriented program, odnosno startup orijentiranih programa koji potiču razvoj poslovanja i pružaju prilike startupima da dođu i do investitora, znači i da plasiraju rješenje na tržište. S druge strane, mi u Hrvatskoj kao EIT Health Hub isto tako implementiramo određene programe na lokalnoj razini, znači imamo jedan lokalni program koji se zove Get Started in Health Innovation za lokalne startupe kojima je onda to znači u mnogim situacijama zapravo prvi korak prema poslovnom i poduzetničkom putu. Tako da sve ovo što ste vi rekli je pokriveno. Ono što je EIT Health također i na razini Europe, ali posebno i na razini regije, dodatno primijetio je, naravno, ako govorimo o implementaciji umjetne inteligencije, da je tu značajna kao prvo interoperabilnost, povezanost podataka, ali isto tako i edukacija zdravstvenih djelatnika. Tako da oni imaju programe koji su temeljeni na edukaciju zdravstvenih djelatnika i na razinu nekih mlađih
ljudi na početku karijere i na razinu starijih, nekako srednja u sredini karijere. Zove se program Hello AI i znam da su neki ljudi iz Mindsmiths-a i drugi su djelovali u tom programu kao predavači. I to je izvrstan online program, na primjer, koji je mogućnost da svi zdravstveni djelatnici se upoznaju sa mogućnostima AI tehnologije. I naravno, nakon svih tih edukacija, postoje i drugi programi financiranja suradnje. Jedan program je healthcare, startups meet healthcare practitioners. Znači, bolnice se mogu povezati sa startupima koji im onda mogu ponuditi određena rješenja. I takvih sličnih programi postoje i u drugim područjima. Hvala. Imam pitanje u principu za sve vas. Znači, ovdje smo čuli dosta zanimljivih primjera koje ste sami isprobali, koji su polučili dosta zanimljive uspjehe i razvijate ih dalje, imate neke nove zanimljive primjere za buduće. Međutim, čim se otvore novine, pogledaju portali, gleda televizija, onda je slika kad se priča o tehnologiji nekako potpuno oprečna. Ljudi se onako dosta boje tehnologije. Pa da li je to vaše iskustvo kad dođe do djelatnika u zdravstvenom sustavu, a iz druge strane samih pacijenata? Znači, kako su vam iskustva sa prihvaćanjem samih tehnologija? Pa mislim, evo, mogu ja prvi naravno, pošto više neš dugo ništa pričam. Ja bih rekao, mi smo recimo, onaj tečaj Elements of AI, glavna motivacija s moje strane, ja sam tada radio kao glavni tajnik ove Hrvatske udruge za umjetnu inteligenciju, mi smo nju i osnovali sa ciljem popularizacije te tehnologije, izbližavanja zapravo svih dionika u ekosustavu, od ljudi koji predstavljaju startup scenu, inženjera, tehnologa, do ljudi koji bi to trebali primjenjivati, pa onda i do političara i ljudi koji donose nekakve politike oko tih stvari. I mi smo tad primijetili, Bernarde, da je situacija bila puno, puno gora. Dakle, tad su svi članci na svim portalima bili čisti clickbait po članci koji govore o tome da će umjetna inteligencija zavladati svijetom, kako je Facebook morao ištekati iz struje dva kompjutera jer su počeli pričati međusobno o nekom čudnom jeziku koji niko nije mogao razumjeti, svi su se prestrašili i to je bilo baš bizarno. I mi smo tada rekli da ovo nije dobro jer naprosto nema ove druge strane priče, nitko od nas, svi smo mi zaposleni, bavimo se nekim svojim stvarima, brinemo o startupu, trebamo naći novce, trebamo naći ljude, trebamo naći klijente, projekte i sad ne bavimo se PR-om toga i zato smo i htjeli okrupniti cijelu scenu, osnovali smo udrugu i doveli smo taj tečaj koji je razvijen originalno u sveučilištu u Helsinkiju i on je i dan danas još uvijek aktualan i u Hrvatskoj i zapravo u svim državama Europske unije, preveden na lokalne jezike i podučava osnove umjetne inteligencije na onaj način da ti ne postaneš inženjer, ali da razumiješ koje su te stvari koje doista mogu predstavljati neku opasnost i koje jesu izazovni i kako se ti kao osoba možeš nositi sa tim nekim novim svijetom gdje si okružen zapravo tim tehnologijama. I mislim da od tog nekog trenutka i neke sustavne edukacije i zapravo konstantnih istupa vodećih ljudi se ta situacija u smislu clickbait članaka promijenila. Ali danas, evo recimo iz mog iskustva, mi kad razgovaramo sa klijentima, to nije neki strah koji je bio prije, to je bio strah od nepoznatog. Prije si se ti bojao nečega što nisi mogao razumjeti, pa onda kad nešto ne možeš razumjeti, uvijek tvoj mozak proizvodi prirodno nekakve najgore moguće scenarije. Sad je to strah od odgovornosti. Evo, recimo mi radimo sa privatnim zdravstvenim ustanovama koje su ili u nekoj sferi estetske medicine ili u nekoj sferi privatnih psiholoških ustanova koje liječe ljude i tu skaliramo zapravo njihovu pažnju, onaj odnos liječnika i eksperta koji bimo sa pacijentima primjenom umjetne inteligencije i dajemo ljudima tu ljubav. Ja se sjećam i Megi na početku, mi kad smo radili nešto zajedno na tom projektu pa razmjenjivali iskustva i tako dalje, ti kad razgovaraš sa tim pacijentima, ti vidiš da njima u principu najvažnija stvar da oni se osjećaju voljeno i paženo i da je netko tu i da on nije u tom strahu da se s njim nešto dešava, a da neki liječnik tamo to ne zna i da taj liječnik u principu donosi odluke o njihovom daljem liječenju bez da je uopće upoznat s njihovom pravom situacijom. Tu umjetna inteligencija može napraviti jako puno. Ali ono pitanje koje se uvijek postavlja, a šta ako sad recimo, ne znam, umjetna inteligencija kaže uzmi ovaj lijek, a čovjek umre?
ko je onda kriv? To su uvijek nekakva česta pitanja s kojima se susrećemo. A kog ćemo mi tužiti ako ovo nešto ne bude kako treba? I ko tu ima taj neki pristup tom nekom crvenom gumbu koji se može stisnuti pa onda to sve skupa samo nestane preko noći? I to su sve legitimni strahovi. Meni je drago da je tu s nama i na panelu netko iz osiguravajućeg društva. Jer to uvijek pokušavamo na taj neki način zapravo regulirati. I kad gledamo recimo ove neke druge države koje su puno hrabrije i nisu uvijek opterećene prvo legislativa pa onda biznis, nego najčešće prvo biznis pa onda legislativa, kao što je to recimo slučaj u Americi, to je onda u principu osiguravajuća društva igraju najveću ulogu. Jel? I mislim da su ti strahovi danas prisutni, to su strahovi od nekog rizika poslovanja standardnog, a ne strah od nepoznatog. Toliko od mene. A Mario, kako vi to komentirate? Pa mislim da ispravno je sve rečeno, cyber rizici postaju najveći poslovni rizici zapravo u današnje vrijeme i sigurno osiguravajuća društva imaju tu važnu ulogu da zapravo na neki način osiguraju taj napredak. Znači, ukoliko toga nema, ukoliko postoje ti strah, ukoliko postoje nekakve barijere, da su tu onda osiguravajuća društva koje se bave tim biznisom, koje mogu, koliko je to moguće, procijeniti taj rizik i naravno da preuzeti taj rizik na sebe. Vlatka, da li tu postoje neki programi, nešto što se radi po tom pitanju? Pa evo, spomenula sam ovaj edukacijski program, znači mislim da je to najvažniji prvi korak. Uh-huh. Da svi zdravstveni djelatnici, ali i istraživači i poduzetnici, znači bilo koji iz područja, može se nekako upoznati sa mogućnostima umjetne inteligencije, da može se upoznati, znači, ali isto tako naravno i sa rizicima i sa nekim mogućim načinima mitigacije. Druga stvar koju Aid Health radi je i na toj policy razini, znači u komunikaciji naravno i sa Europskom komisijom, znači white paper, ali i druge ove, na neki način komunikacije vezane uz etičnu upotrebu umjetne inteligencije i vezano naravno uz druge aspekte, kako bih rekla, redovne uporebe na način da bi bila na korist pacijentima. Hvala. Nina, kakva su iskustva kod vas po pitanju prihvata nove tehnologije, kako sa strane djelatnika, tako i sa strane pacijenata. To je bilo spominjanje nekih 3000 korisnika već na Megi, znači... Pa, evo, baš pokušavam nekako to sumirati. Zapravo, sa strane liječnika, liječnici su u stvari navikli prihvaćati nove tehnologije. Mislim, vi kad gledate cijeli medtech sektor je užasno brzo rastao zadnjih 50 godina od novih device-a, novih lijekova. Mislim, Medtronic stalno nešto novo izbaci. Tako da mi ne pričamo da se sad prvi put nekakva inovacija dešava u zdravstvu. Sa druge strane, užasno je važno, mislim, umjetna inteligencija je jedan strašno širok pojam. I sad ne možemo to sve svesti na jedan zajednički nazivnik, jer njena primjena i tehnologije su jako različite, upotrebljavaju se za jako različite stvari, neke imaju veći rizik, neke imaju manji rizik, ali ono što je u zdravstvu bitno, da se radi o jednoj industriji koja je regulirana i postoji regulativa i ono kako se komunicira prema liječničkoj strani je, tu su uvijek, ako se radi o nekoj tehnologiji koja utječe na odlučivanje liječnika, onda to mora prolaziti i klinička ispitivanja i nekakve studije. I mislim, postoji taj proces, je sve, mislim, u softveru je to još dosta modularno, ali cijela Europska unija ima sada direktive kojima je to dosta dobro, mislim, jako dobro regulirano. I ono način na koji se liječnicima komunicira inovacija je isključivo koja je klinička vrijednost za njih i kolika je sigurnost te tehnologije. Tako da, mislim, to je što se tiče liječnika. Što se tiče pacijenata, oni zapravo prihvaćaju sve ono što njim, isto tako njima kreira neku vrijednost. Tako da, mislim, nismo imali, iz našeg iskustva smo imali izuzetno dobru prihvaćanje sa strane pacijenta, naročito zato što, ako govorimo konkretno o Megi,
ona je građena na WhatsApp platformi. Tako da to je nešto što pacijenti koriste u svakodnevnom životu. Oni su se navikli razgovarati sa mamom, bakom, prijateljem i kao što razgovaraju s njima, razgovaraju i sa Megi. Tako da je zapravo ta neka adoption technology, ta barijera je užasno, užasno bila niska. I tako da isto čovjek kada gradi tehnologije treba o tom razmišljati. A sa druge strane, EKG, 12-kanalni koji oni nose sebi doma, je užasno komplicirana tehnologija u usporedbi sa Megi, ali je njima to toliko važno da oni to savladaju. I ljudi u godinama nauče di se koja elektroda treba postaviti, zato što je to njima bitno. Tako da, sve u svemu, ako tehnologija stvara dodatnu vrijednost, onda će se korisnik, bio pacijent ili liječnik, će se potruditi da to prihvati. Da li vam je bilo izazovno to objasniti pacijentima ili je to zapravo bilo nešto što su vrlo lagano prihvatili? Oni to zapravo jako lagano prihvaćaju. Evo, sama brojka govori da imamo već, mi dnevno imamo 20, 30, nekad 50 novih korisnika. To je s kojom lakoćom oni to mogu prihvatiti i shvatiti. Uh-huh. A to zahtijeva određenu edukaciju? Nešto što nikako... Što se tiče Megi, to je zapravo komunikacijski alat, tako da oni to... Nema nikakve edukacije u pozadini jer oni sa njom razgovaraju putem četa. Dakle, to je kao dopisivanje sa prijateljem. A što se tiče EKG-a, dakle, kada je tu neki device koji oni moraju shvatiti kako se to uči, onda imamo edukacije, pacijentu se to u trenutku kada je mu liječnik to preporuči, onda mu medicinska sestra pokaže kako se to postavlja, gdje se postavlja, oni mogu, imaju dobre upute. To je nekakav proces, ali nije da je nešto nesavladivo za pacijenta. Ino, iskustva kod vas? Što se tiče pacijenata i samih zaposlenika? Što se tiče pacijenata, u stvari vrlo slično. Što se tiče zaposlenika, malo drugačija nego kod mine. Inače, liječnici imaju nekakvu averziju i strah prema bilo čemu novom. I dosta ih je teško, to je netko čak i na prethodnom panelu dobro istaknuo, teško ih je pritisnuti ili, ajmo reći, usmjeriti u pravcu nečeg novog. Znam da je bilo dosta i ovih članaka što je vam spomenuo vezano za to kao AI zamjenjuje liječnike i tako. Prvenstveno je to bilo fokusirano na radiologe, njih, ajmo reći, tu nekako najlakše zamijeniti obzirom na razvoj tehnologije. Meni je to bilo super jer mi je supruga radiolog, pa sam onda još dodatno svakodnevno s tim mogao masirati. Međutim, kako evo sad recimo radi na očitavanju nacionalnom preventivnom programu Low Dose CT pluća, to je jedan od naših sjajnih programa koji je baš potpomognut umjetnom inteligencijom. I nevjerojatno je koliko je upravo umjetna inteligencija sad pomaže i ubrzava proces, tako da je sad postala jedna od glavnih podupiratelja u odnosu na onaj strah. Tako da u stvari samo treba ljudima dati priliku, treba pokazati sve pozitivne strane, jer mislim da nikad neće biti ta substitucija liječnika umjetnom inteligencijom, da pače može samo biti nekakva utilizacija, mislim da si baš rekao, i velika pomoć, kao što se i pokazuje za to. Idemo, odnosno stanovništvo nam je jako stari i jako veliki broj korisnika, pogotovo javnog zdravstva, su zapravo vrlo, vrlo staro stanovništvo. Da li su oni također kod vas korisnici tih novih tehnologija i na koji način oni, koliko oni prihvaćaju te nove tehnologije? U iznenađujuće velikom broju. Nekima pomažu djeca, unuci, nećaci i tako dalje, ali većina ih je počela i sama koristiti. Što kaže Nina, većina nas danas ima i WhatsApp i pametni mobitel i tako dalje. Recimo konkretno kod mene u ordinaciji 2000 pacijenata. I sad ako probaš dobiti telefonsku liniju u bilo kojem trenutku dana, to je rađe odigraj Eurojackpot ili nešto, veće su šanse. E sad, ljudi su to shvatili, uvijek kod nas idu linije manjeg otpora. Sad, većina ih se prebacila ili na e-mail ili preko portala zdravlja i onda tu koriste recimo ovakve tehnologije gdje mogu dosta jednostavno doći do onog što im treba. Ako im ne treba konkretan savjet, ako im treba konkretan savjet, čak postoje ovo alati kao što je Megi, gdje evo, netko je ujutro zaboravio popiti tabletu, prošlo je 2 sata, umjesto da kontaktira liječnika koja možda u tom trenutku ne može dobiti. Može se jednostavno konzultirati sa svojom WhatsApp prijateljicom koja će mu tu dati kvalitetan savjet. Tako da sve više i više starije populacije stvari koristi moderne tehnologije. Čak možda rekao da je i omjer
sad već preteže prema starijoj populaciji, mlađe možda ne treba i toliko liječnika, ali iznenađujuće puno starije populacije koristi baš sve ove tehnologije o kojima smo pričali. Kad govorimo o samim tehnologijama, tu smo spominjali umjetnu inteligenciju, jako puno nekakvih resursa se seli zapravo i u cloud. Pa kako su vam tu iskustva? Kod nas? Da. Odlično. Mi imamo recimo tvrtka MCS koja održava naš program Medicus i oni imaju svoj cloud. To je fenomenalna platforma baš za generiranje budućih rješenja. Prije jedno dva tjedna smo krenuli preuzimati jednu poljsku aplikaciju koja služi u biti za trijažu, gdje pacijent dok čeka u čekaonici, gdje prođe, čuli smo danas, i nekoliko sati nekad, preko aplikacije odgovara na prvo da glavni simptom zbog kojeg je došao u ordinaciju, nakon toga odgovara na set pitanja, pa u trenutku kad dođe do liječnika ne mora gubiti 10 ili 15 minuta na objašnjavanje stanja, već je sve u biti sortirano. Gomilanjem tih odgovora i naravno evaluacijom i postavljanjem dijagnoza, cijeli sustav preko tog clouda gdje se generiraju podaci može u buduće sugerirati diferencijalne dijagnoze i na taj način olakšavati pacijentima, se skrati naravno vrijeme čekanja, liječnici dobiju ajmo reći jednu dijagnostičku pomoć, dijagnostički alat, tako da smatram da baš taj set podataka koji imamo i o kojima su pričali prethodnici, znači u SAD-u ili u Njemačkoj ih možda nije toliko jednostavno koristiti. Mi imamo jedan centralizirani sustav i taj CEZI kod nas je zaista jedna od najkorisnijih ili najkvalitetnijih stvari koje imamo i sad jedino što trebamo je početi to koristiti. I da li će to biti preko ovakvih aplikacija koje su vani već počeli razvijati ili ćemo mi razvijati nešto svoje što bi bilo možda čak i bolje, to nam je recimo jedan možda put gdje bi trebali ići. Jedna od zanimljivijih stvari je bila kad sam išao kod svog kolege u Ljubljanu na, kao ajmo reći, vizit. I sad čovjek mi pokazuje, imaju R&D, kao i svaka normalna firma, naravno u Hrvatskoj javnom sektoru je to malo ovako misteriozno, imaju R&D gdje su sa aferovcima svojim razvili vizir koji stave svakom liječniku koji dolazi na razgovor za posao u dom zdravlja. On simulira 8 različitih stanja, oni prate kako kolege reagiraju u tim situacijama, na temelju toga ocjenjuju koga će uzeti, koga neće. I onda sam nekako rekao, pa da, to je vjerojatno tako i kod vas, ne? I malo mi tu bilo teško reći da u stvari kad kod nas neko dođe, kad uzmeš nekog, daš mu adresu i broj telefona, ordinaciju koju se treba naći. Tako da to je recimo gdje možemo ići, koliko nam tehnologije u stvari mogu pomoći javnom zdravstvu i koliko imamo prostora. Što rekao jedan moj profesor davno, najveća prednost Hrvatske je što zaostajemo 10 godina po pitanju tih tehnologija za svim ostalim, pa možemo vidjeti sve što je netko napravi i kasnije selektirati i implementirati. Nina, kod vas? Znači što se tiče clouda i clouda i primjene u kombinaciji sa AI. Pa mislim, mi zapravo jednim dijelom podatke držimo na našim serverima. Ja stvarno tu sam slabije potkovana, evo iskreno. Tako da znam da jedan dio podataka ovih jako sjek, koronarografija i tih, ajmo reći, težih snimaka koji držimo lokalno na našim serverima koji su onda negdje backupirani nešto, ali koristimo i cloud koji je vjerovatno onda od IN2 koji nam drži bolnički sustav i nešto od Amazona za ove, ajmo reći, inovacije koje vrtimo, tako da... Jan, ti si tu Eto, on mi se smije, pa možda da, se on može malo upaciti. To je isto tako. Što se tiče clouda. Teško je odgovoriti na pitanje. Mislim, Mindsmiths tehnologija je sva cloud-based tehnologija. Dakle, okay. Sve je na cloudu. Postoje, dakle, ovo što Nina kaže, znači postoje neke zakonske stvari i neke stvari koje same zdravstvene institucije obvezuju da ne mogu baš držati to bilo gdje i europska direktiva ide ka tome da ti ne možeš držati, recimo, osjetljive zdravstvene podatke o građanima Europske unije na nekom cloudu gdje je provider AWS, Amazon kao neka američka kompanija i sad se to nalazi na nekom serveru. Mislim, to što mi zovemo cloud, jel to, mi sebi zamišljamo da to negdje na nebu, nije to nigdje na nebu, to je negdje na nekom polju u Teksasu na nekakvih 25.000 kvadrata, neka velika hala prepuna servera. U tim situacijama mi imamo dosta klijenata iz Europe koji u principu onda idu i rade taj takozvani cloud on premise. Dakle, oni sebi naprave ono cloud, znači svoje servere na toj lokaciji i već sve te američke tehnološke kompanije poput Amazona, AWS-a ili ne znam, Microsoft, Azure, svjesni su da
to ide u tom smjeru i onda tim ozbiljnim velikim korporacijama nude upravo takvu uslugu. Kažu, e pa evo, mi ćemo vam ponuditi cloud, onda oni kažu, pa mi ne možemo zbog zakona to držati kod vas, ne brinite ništa, evo, mi ćemo doći u Njemačku pa ćemo tamo napraviti halu i to će vam držati tamo. Cloud je jako dobar jer on u principu omogućuje ono lako spajanje i dobru i brzu kvalitetnu razmjenu svih tih podataka i ako se može adresirati to pitanje sigurnosti, onda je to zapravo najbolje od svega. Uh-huh. Po pitanju povjerenja samih pacijenata prema svim tim tehnologijama? Ma oni, ovo što je Nina rekla, znači prosječni građanin nema blage veze ni o čemu, mislim da budemo potpuno iskreni, dakle niti on zna šta je cloud, niti on zna šta je nešto. Ali ono što je recimo super kod Megi, i to je, sad se jako manifestira i kod Mindsmiths ove tehnologije. Ja sam dugo vremena u Mindsmiths-u zapošljavao humanističke znanstvenike, psihologe, sociologe i izučavao to koje su gradacije odnosa kojeg ti možeš imati sa drugim osobama, sa institucijama, sa brendovima, s bilo kim drugim. I onda ti imaš onaj, sad evo, ja sad moram ići, ne znam, negdje u neku bolnicu. Ona neka prva razina da ja odem na neku web stranicu, pa ja nađem neki mail, pa pišem tamo poštovani, ja sam taj, taj. To je sve nešto hladno, transakcijski, onda to neko gleda i mi doživljavamo da je taj medij tog medija i takva verbalizacija, odnosno taj narativ, to je neki indikator da taj odnos baš nije blizak, intiman i nije kvalitetan. Ja imam osjećaj da njima nije stalo do mene i to je jednostavno tako. Ali recimo da sam ja sad dobio preko tog maila neki tamo sastanak, pa sam došao tamo, pa sam šarmirao jednu sestru, pa sam se tamo upoznao sa doktorom, pa je meni sestra dala WhatsApp broj, pa ja sad sljedeći put kad dolazim na kontrolu više ne šaljem taj mail, nego idem ono, hej draga Marice, ja bi opet trebao doći na kontrolu, koji mi je najbolji način da to napravim, i onda ona kaže, ajde ja ću sad to tebi riješiti. I ti kad gledaš, recimo danas, to je doista tako, ti sa bilo kojim osobom, stručnjakom u životu s kim imaš odnose, ako si ti dobar prijatelj sa svojim zubarom, ako si dokvalitetno, onda ćete se vi preko WhatsAppa dogovoriti kad ti trebaš doći na termin. Ako je to neki prvi put da ideš ili nemaš neki kvalitetan odnos tamo, onda ćeš se naručivati preko neke recepcije, nekim telefonom, ovo što ste vi spomenuli, zvati tamo, čekat. Ja sam se prebacio kod druge liječnice opće prakse samo zato što sestra od te liječnice voli komunicirati putem WhatsAppa. Jer to je, znači to je bio glavni ono razlog zašto ja idem tamo, jer ja onda dođem, aha, evo sliknem joj nešto, pošaljem joj i tako dalje. I sad kad vi u takvom jednom environmentu složite sustav umjetne inteligencije koji može funkcionirati na istom tom WhatsAppu, gdje sam ja već i onako naučen da su tu moji svi bliski kontakti i tu kroz to ja rješavam svoje intimne odnose i sad odjednom mogu imati tako prisan odnos sa svojom bolnicom, sa zdravstvenom institucijom bilo kojeg tipa, bilo osiguravajućom kućom ili odvjetničkim društvom ili nekim, i onda je to meni jako prirodno. Ja se ne moram na to puno i ne zamaram se s tim, je li to na cloudu i koliko tu umjetne inteligencije ima ili nema. Ja imam ono direct response. Ja pošaljem nešto i to se meni sada dođe. Na temu ovoga samo da spomenem, znači WhatsApp, smartfoni, dakle penetracija WhatsAppa, konkretno u Hrvatskoj, je sad negdje na 99%. Znači, od svih smartfona koji postoje, znači ne postoji osoba koja nema to instalirano i koja ga ne koristi. Za razliku od Vibera i nekih drugih aplikacija takvog tipa, bili su vrlo strogi oko toga što će dozvoljavati da se putem toga može slati. Viber je to odmah išao u komercijalizaciju, omogućio je spemanje i zagadio je taj kanal. WhatsApp je bio vrlo, vrlo strogo kontroliran. I sad imate jednu situaciju da kao brand ili kao organizacija vi ste morali biti prisutni na webu na način da imate svoju web adresu, pa ste morali biti prisutni na društvenim mrežama da imate svoj službeni Facebook account, pa imate Instagram, pa imate LinkedIn, pa imate svoj YouTube kanal na kojem radite nešto, ali jeste li prisutni na WhatsAppu? Imate li vi verificirani biznis account na WhatsAppu gdje je ono sa kvačicom, piše vaša kompanija, tu je vaš logo i bez obzira da li ja imam vaš broj ili nemam vaš broj, ako odem u tražicu u WhatsApp i upišem Magdalena, ja tamo mogu naći Magdalena službeni WhatsApp account, mogu poslati poruku i obzirom da se oni, dakle, vrlo napredni u smislu tehnologije, dobit ću vrlo brz i kvalitetan odgovor i vrlo brzo ću se pomaknuti u onom smjeru u kojem želim ići. Dakle, mislim da kod pacijenata to je zapravo najmanji problem, najviše mi vremena potrošimo međusobno da se dogovorimo kako ćemo nešto, ili to sad legalno, nije legalno, treba da na 3 pečata ili 2 suglasnosti i nešto sve moramo napraviti. Ono neki zvuk da ja prestanem pričati. Ne. Interesira me za kraj, kad govorimo o svim ovim tehnologijama, sad smo čuli da u principu možemo otići skroz do umjetne inteligencije, ali možemo primijeniti neke vrlo jednostavne tehnologije koje su vrlo raširene među korisnicima, a i među djelatnicima u zdravstvu. Koliko
koje su tih tehnologija nekako one koje biste preporučili da preporučili djelatnicima u zdravstvu da se na njih malo više ovoga fokusiraju kako bi poboljšali upravo te odnose prema pacijentima. Baš nezgodno za kraj. Da. Imamo jako puno načina kako poboljšati, ajmo reći, taj pristup pacijenata od onih wearablesa koje smo vidjeli do ovih teletehnologija i tako dalje. U krajnjoj ruku ovo je super ideja, zašto ne i preko WhatsAppa komunicirati s pacijentima, posebno ako se to može integrirati sa programskim rješenjem u ordinaciji, gdje imamo onda sumirane sve vrijednosti, znači od, ne znam, šećera u krvi, tlaka i tako dalje, ali sad smo mogli vani isto izmjeriti, ne znam, lipidogram i to, i da to sve bude sumirano, zašto ne? Znači, ne treba ostati rov onog prije, ja sam te uputio u laboratorij, ja sam te uputio ovdje, donesi mi te papire i tako dalje. Ako možemo koristiti nešto što je praktično, većina ljudi nosi danas ove pametne satove, imamo u mobitelima sve te aplikacije koje, ne znam, mjere broj koraka, mjere puls i tako dalje, zašto ne to iskoristiti? Ako može na neposredan način, preko još bolje. Mislim, trebalo bi se u biti što više ljudima otvoriti i pokazati da korištenje tehnologije je u stvari nešto sasvim normalno i u skladu sa vremenom koje dolazi. Odnosno, možda sumira da ne treba uvijek novu tehnologiju gurat na tržište, nego kao zdravstveni sustav doći negdje u neku postojeću infrastrukturu koju ljudi već koriste. Mm-hmm. Samo se nekako ušuljati unutra i zapravo biti tamo gdje oni već jesu. A malo se i otvoriti, ja bih rekao, to je mentalno otvaranje, jer to je ono, evo ja imam sad taj pametni prsten pa mi tu mjeri 24 sata sve živo i kak spavam i kak dišem i kak živim i koja mi je tjelesna temperatura i tlak i sve ostalo, ali ja ne mogu doći sad doktoru i reći, evo daj da ja tebi sad istovarim jedno 4 gigabajta podataka, pa daj ti to sad negdje malo pogledaj pa vidi to, pustimo to sad malo sa strane, a kak ste se vi osjećali jučer? Kako ste spavali? I tu je sad taj problem, ali mislim da sa mlađim generacijama i sa svim drugim to sve postaje već ono, puno normalnije. Ja sam vrlo optimističan. Evo, brzinski i za pacijenta, ali naravno i za zdravstvene ustanove, zaista ta jedna otvorenost prema inovacijama je važna. Ono što ja mogu reći, znači mi recimo kroz ovaj naš program Get Starting Health Innovation imamo ove godine, prošle godine je bilo 13, ove godine 12 startup timova. Znači sve ti timovi imaju rješenja koje žele poboljšati život pacijenata, kojima žele olakšati rad u zdravstvenom sustavu. Neki su došli iz DZ Centar, tako da neki su drugi došli iz bolničke sredine, neki su bili, znači, isto tako ono, dugo u zdravstvenom sustavu. Znači, to su svi ljudi koji razumiju određene probleme, koji sada smišljaju rješenja kako će ih riješiti. Uključivo, recimo, i za mental health, znači mentalno zdravlje mladih ljudi. Tako da, što je jedna tema koje se nismo dotakli, ali zaslužuje svakako još dodatnu pozornost, ja bih rekla, svih. Tako da mislim da svi skupa zajedno trebamo biti otvoreni prema rješenjima koje možda čak dolaze iz naše sredine, koje dolaze iz ovakvih programa od startup timova iz Hrvatske. Hvala.